Dobro vam večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u emisiju Art Club. Večeras donosimo slikovnicu Šest točkica, koja je svoju promociju imala u Medulinu. I na kraju predstavljamo pjesmu i video Planet plastika pulskih gimnazijalaca. Brailleovo pismo, Brajica, pismo za slijepe jest reljefno točkasto pismo. Za tvorbu znakova Brajice koristi se šest točkica, s pomoću kojih se mogu dobiti 63 znaka. Upravo je šest točkica naziv nove slikovnice Maje Čerljenko. Danas je promocija slikovnice Šest točkica, upoznajemo svijet slijepih i slabovidnih, koji je započeo prije 2 godine. Malo su nas zakočile trenutne situacije oko korone i što nije bilo škole i oko tiska i svašta nešto uglavnom, ali evo, na kraju ugledala je svjetlo dana i stvarno smo zadovoljni s time. Vi ste započeli ovaj projekt zapravo, tako što ste rekli, prije 2 godine. Projekt traje, pa mene zanima zapravo zašto ste vi zainteresirani toliko za pismo i čitanje slabovidnih ljudi. Ovako, znači prva slikovnica je bila učenje dvojezične abecede. Prvotni plan je bio da i jedno i drugo bude u istoj slikovnici. Shvatili smo da bi bilo previše elemenata na jednoj stranici, zato smo ih odvojili u 2 slikovnice. U biti, meni je to došlo zato što sam u jednom trenu pomislila kako pristupiti gluhoj osobi ili ne znam, kako pristupiti slijepoj osobi, kako joj pomoći. I onda sam shvatila da to stvarno ne znam i onda sam to išla malo vidjeti sa ostalim ljudima koji su isto reagirali kao stvarno ne bi znao ni ja kao kako to odraditi. I onda sam shvatila da je možda logično da krenemo od djece, da naučimo djecu, a pomoću slikovnice uvijek sudjeluju roditelji, tako da evo, obuhvatila sam i školu naravno, tu su učitelji koji prenose na djecu, vidjet ćemo kako će to ići naprijed. Sa prvom je išlo odlično. Slikovnica Šest točkica. Zašto Šest točkica? Šest točkica zato što je to temelj Brailleovog pisma. Znači, raznim kombinacijama tih točkica stvaraju se različita slova i znakovi. Pretpostavljam da ste vi puno toga naučili, ali ovog puta imamo i mi priliku naučiti. Svako slovo ste nam pokazali kako zapravo izgleda na Brailleovom pismu. I na kraju imamo isto tako tablicu. Naravno, znači na kraju slikovnice nalaze se Brailleovo pismo na straničniku, gdje se baš može opipati kako to u stvarnom svijetu izgleda. Ovdje su sa bojama i brojkama, tako da bi videći čovjek puno lakše naučio, dok slijepi čovjek mora ići samo na opip. Da li ste imali pomoć ljudi koji ne vide? Da li ste imali pomoć upravo onih korisnika kojim nije namijenjena, ali namijenjeno je nama da naučimo njih shvatiti i naučiti čitati njihovo pismo? Naravno, sve je počelo u Udruzi slijepih Istarske županije i sa predsjednikom Zlatkom Kuftićem koji je uveo nas u taj njihov svijet. I ja sam se stvarno iznenadila, on je jako i pričljiv i stvarno je super komunikacija bila s njim, tako da nam je jako dobro to objasnio. A nadalje smo članice Medulina Arta i njihove članice zajedno odradile radionicu u kojoj smo radili, kao što tu ste već mogli vidjeti, znači prikaz latiničnih i brajičnih slova. Zanima me isto tako ko je sve sudjelovao u ovom projektu, obzirom da je veliki broj ljudi uključen. Ovako, znači krenuli smo, znači cijela udruga slijepih Istarske županije, udruga Medulin Art, naravno općina koja je financirala i podržala cijeli projekt, škola sa ilustratorima, profesoricom likovne kulture Mirjana Konta, ne znam, stvarno ih je bilo puno, onda su došli, ne znam, i Marijeta Matijaš, koja je urednica i lektorica, Iva Horvat je napravila stvarno super grafičko oblikovanje i sad smo tu. Da li se nastavlja ovaj projekt? Ovaj projekt se u biti nastavlja na neki neobičan način. Znači, ostaću u domeni slikovnice i sa djecom, ali izaći ću iz ovog svijeta ne čujućih i ne videćih. Veliko značenje imaju ilustracije učenika Medulinske škole doktora Mate Demarina, napravljene pod vodstvom profesorice likovnog Mirjane Konta. Ja sam bila uglavnom nekakav moderator, možda smo malo napravili neki brainstorming i tako, znači oni su uglavnom bili nositelji svojih ideja, kako bi rekla, ali tu i tamo sam dala neki savjet i stvarno mislim da djeca su to odradila super, evo. Što su oni radili? Oni su radili, znači svaki učenik ili po dvoje su radili, ovisi kako koje slovo, znači radili su slova i ilustracije na tekst Maje Čerljenko u kojem bi se na neki način
približile poteškoće ovih slijepih osoba, znači da mi na neki način pokušamo se staviti u njihove cipele i da pokušamo na taj način pokazati kroz te ilustracije na koji način možemo pomoći, ne znam, na koji način ih možemo shvatiti i tako dalje. U pedagoškom smislu, koliko je važno za djecu biti dio ovakvih projekata? En projekata što ih senzibiliziraju, en projekata od kojeg nešto nauče o nama drugačijim ljudima? Pa ja mislim da to je izuzetno bitno i ne samo za taj senzibilitet prema, znači, ljudima sa slabovidnim, nego bilo kojim ljudima s bilo kojim poteškoćama, znači, i mislim da je inkluzija jako bitna, znači da ljude se ne odbacuje, nego jednostavno da ih se pozove u društvo, da budu dio društva i da mogu pričati o svojim problemima na koji nailaze u društvu. Evo. Ovo je još jedan dokaz kako kreativnost ruši sve barijere. Da, da, u svakom slučaju. I djeca su stvarno uvijek otvorena za takve stvari. Jedan od autora slika je Mika Oroz iz 7. razreda osnovne škole doktora Mate Demarina iz Medulina. Ja sam crtao ovako, kao što možete vidjeti, većinom ruke i bila je zadana tema da napravimo nešto što bi potaknulo ljude da o slijepima više razmišljaju i to. Zašto si se odlučio baš za ruke? Pa najviše volim crtati ruke i te detalje, ja sam tako neki u tom stilu i to volim. Puno tvojih kolega bilo isto tako u ovom projektu i svako je imao neko određeno što crtati ili ste crtali svi kolektivno? Pa bila je pjesma i mi smo iz te pjesme morali izvući neki crtež koji bi nacrtali. Kako odlučiš što ćeš crtati? Da li u ovom slučaju prvo pročitaš pjesmu pa onda kako ti pjesma daje inspiraciju ili kako? Pa većinom da i nekako gledam šta mi najviše paše s to slovo nekako. Znači, ti ste crtao slova? Da. Ali kroz ruke, u svakom slučaju si uklopio ruke. Da. Imao si A, B i? I mislim da je ovo bilo... Koje je to ovako slovo? Neko ne znam, konceptualno možda... C? Ne, mislim da je to bilo za... ili korice ili tako nešto. Aha. Jeste li zadovoljno svojim crtežima? Pa, normalno, naravno. A ti se već dugo baviš time? Da, dugo. Od kada? Pa, od vrtića već crtam, ali ovako već 2-3 godine baš tako. Išao sam na akademiju kod mog dobrog prijatelja Đorđa Stošića i tamo je bilo dobro, ali sam morao odustati zbog nogometa. Ali kako ćeš, odustat ćeš od umjetnosti zbog nogometa? Ma to mi kao sad rekreativa, crtam, ali više nogomet malo. Ali i dalje ostaješ u ovim vodama? Da. Recenzentica slikovnice je Vanesa Begić. Maja Črljeko nastavlja tragom od prošlogodišnjeg projekta kada je bila posvećena slikovnica osobama koje ne čuju. Ovaj put je slijepim i slabovidnim osobama. Nastala u suradnji s učenicima gdje se i predstavlja i objašnjava što je to Braille pismo, kako slijepi vide pod navodnicima tim pismom, kako mogu čitati, kako mogu prodrijeti u svijet književnosti, sve to na vrlo jednostavan, jasan i koncizan način, tematizirajući na neki način i zavičajnu književnost, a dodatna vrijednost u svemu tome da su u realizaciji ove knjige sudjelovala i djeca iz osnovne škole doktora Mate Demarina iz Medulina s učiteljicom likovnog Mirjanom Bužleta Konta i napravili zbilja zanimljive radove i stvarno Maja Črljenko i putem Medulin Arta i kroz razne aktivnosti radile kroz godine jako lijepe projekte, jako lijepe stvari. Koliko je značajna slikovnica Maje Črljenko, rekao nam je Zlatko Kuftić, predsjednik Udruge slijepih Istarske županije. Pa u svakom slučaju biti slijep doista je teška stvar, pogotovo je teško što mi zapravo kažemo da možemo puno. Možemo puno, ali uvijek uz pomoć nekoga, dakle uz neku prilagodbu, tako da ono što kaže, sljepoća je jedan u nizu jako, jako teških invaliditeta. Naravno da svaka prilagodba u bilo kojem segmentu, da li je to kultura, da li je to obrazovanje, da li je to sport ili ne znam što, doista čini slijepom osobom manje slijepom. Ja obično kažem,
kada je neko ovako prigoda kao što je danas u Medulinu, kažem da nakon ovakvih poduhvata koje rade pojedine udruge u korist osoba sa oštećenjem vidom, kažu da me čine manje slijepi. Ja koristim priliku da doista organizatoru zahvalim se na pozivu, da kažem da je to nešto što je izuzetno kvalitetno, nešto što će slijepa djeca itekako prepoznati, a naravno koristim priliku da pozdravim sve u općini Medulin koji prepoznaju naše programe. Jako moram iskreno reći da rijetko kada dolazim ovdje zbog čestih obaveza negdje drugdje, tako da Medulin doista bez ikakvih posebnih intervencija prepoznaje i drago mi je da je upravo ova udruga izradila ovu slikovnicu koja će sigurno biti od velike, velike koristi za osobe oštećenog vida, a pogotovo kad su u pitanju djeca. Ali ovdje i mi koji najnormalnije vidimo možemo naučiti nešto drugačije, nešto novo, a na opet na simpatičan način. Pa u svakom slučaju, meni se vrlo često čude kad kaže kako slijepa osoba igra pikado, kako slijepa osoba vozi tandem biciklu, ne znam, puno, puno stvari. Igramo košarku, iako moram reći da smo mi u Istri, u Puli, jedinstveni čak u cijeloj Europi, jer mi smo istraživali na internetu i nigdje nismo pronašli da se slijepe osobe bave sa košarkom. Naravno, nije to još kod nas razvijeno. Kod nas jeste veliki problem što je sljepoća jedan invaliditet koji je teško ljude motivirati, a nažalost bojim se da ćemo isto tako morati jako, jako puno truda uložiti da ponovo ih motiviramo nakon ovog cirkusa koji se dogodio sa koronom. Ali uglavnom lajkamo ovu knjigu. Da, svakako, svakako. I moram reći da sam izuzetno zadovoljan što živim baš u Istri, gdje se itekako naši projekti prepoznaju, a vjerujem da je većina udruga osoba sa invaliditetom isto tako zadovoljna. Jako ja vrlo često kada imamo određenih problema kao što je u državi sa zakonom o inkluzivnom dodatku, donošenje zakona o Brajici, hrvatskoj Brajici, kao što je znakovni jezik za osobe oštećenog sluha, moram reći da vrlo često potrebim da treba razlikovati udruge koje su prijatelja dobre kapljice ili prijatelji tartufa sa udrugama osoba s invaliditetom. Neko to prepozna, neko ne, ali ja vjerujem da smo mi toliko uporni da ćemo sigurno i tamo gdje još nismo uspjeli, da ćemo na neki način dokazati da zapravo doista treba nas posebno tretirati, jer mi zapravo radimo ono što bi trebale raditi gradovi, općine, županije, a posebno država. Devetogodišnja Enja Demarin rekla nam je što misli o knjizi. Si pročitala knjigu? Da. Kakva je knjiga? Lijepa. Što ti se sviđa u knjizi? Da su kao nacrtana slova po crtežima. A da li se može nešto naučiti iz te knjige? Da. Da li si gledala točkice i pratila i pokušavala čitati? Ne, je to baš nisam ni kužila. Ali ćeš naučiti sad s knjigom? Da. Promociju slikovnice uveličale su plesačice plesnog studija Piruete iz Medulina. Pogledajmo pjesmu Superhero u izvedbi Lucije Peršić i Ines Radoslav. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Učenici Pulske gimnazije pokazali su različite talente u novom školskom projektu.
Napravili su pjesmu i glazbeni video pod nazivom Planet Plastika. Kako je došlo do ove glazbene poslastice, rekao nam je mentor Marko Kalčić. Pozdrav svim gledateljima i slušateljima. Ja sam inače Marko Kalčić, profesor francuskog jezika u gimnaziji Pula, ali inače se bavim i raznim školskim projektima, između ostalog i ovi eko projekti, kao što je bio projekt Muzej plastike, koji je zapravo nastao u suradnji sa udrugom Zona iz Poreča. Mi smo se kroz još druge projekte i općenito eko školu, gimnaziju Pula, bavili cijelu godinu temom plastičnog zagađenja. I kroz projekt konkretno Ecolab, gdje smo reciklirali plastiku, gdje još uvijek recikliramo plastiku i izrađujemo nove predmete od plastike, plus ovaj projekt Muzej plastike 2138, u kojem smo razmišljali hoće li ikada plastika nestati s ovog svijeta i završiti tamo gdje je mjesto, u muzejima. Zapravo promišljali zajedno s mladima o tom plastičnom zagađenju i koje su nekakve inovativne solucije koje bi se mogle dogoditi u svijetu za nestanak plastike. Jedna od aktivnosti koju smo zamislili bio je i video spot i pjesma na temu plastike, koju su zapravo učenici gimnazije zamislili zajedno sa njihovom mentoricom Mirjanom Bakić-Cerovac na satovima glazbenog, koja je bila u početku vezana za inicijativu Noć gimnazije u Noći muzeja. Mm-hmm. Tu nam je isto tema bila plastično zagađenje, koje smo posvetili razne multimedijalne instalacije, radionice za djecu i posjetitelje, a Lorna, Maja i Gabriel su na stubištu gimnazije odsvirali prvi put ovu pjesmu koju su pripremili za tu večer i nakon što sam je čuo, rekao sam ajmo ovo snimiti i tako je počeo taj proces. Našli smo se više puta, naravno, oni su pjesmu komponirali do kraja i počeli smo audio snimanje. Autori pjesme su Maja Šebelić, Lorna Milošević i Gabriel Radović. Maja nam je rekla kako je biti dio projekta koji izlazi izvan okvira standardne nastave. Meni nije strano raditi na glazbenim projektima jer inače izvan škole se bavim glazbom, dakle imam vlastiti bend. Član sam studije glazbene kreativnosti Čarobna frula, ali nikad nisam zapravo sudjelovala u nečem ovakvom unutar škole kao školski projekt. Dakle, ovo je zaista bilo jako revolucionarno za mene i nadam se da će škola nastaviti s ovakvim projektima jer je stvarno jako divno iskustvo i definitivno obogaćuje školski opus aktivnosti. Što ste vi to napravili zapravo? O kakvoj glazbi je riječ, o kakvoj pjesmi je riječ, da nam malo predstaviš? Evo, dosta zapravo neplanirano nastalo, dakle, nije to bila nekakva čvrsta ideja pa smo mi odlučili napraviti pjesmu. Više je nastalo, jedan je smislio ono, drugi je smislio ovo i na kraju nastala jedna pjesma o plastici, dakle o ekološkim problemima zemlje koju smo prvo predstavili na muzeju, na Noći muzeja, a zatim smo je i snimili i onda smo je objavili na YouTube s prigodnim video. Mene zanima kako su nastajale ove ideje. Rekla si netko je nešto napravio, netko nešto drugo. Mene taj spoj zanima kako na kraju dođe do tog finalnog proizvoda. Da, dakle prva ideja je zapravo nastala od jednog zadatka koji smo imali za sad glazbene kulture. Znači moja prijateljica Lorna Milošević je napisala tekst za kitice, pjesme. I mislila je zapravo da će to biti samo na satu nekakva zenzancija više. No mi smo vidjeli kako nam se to jako, jako svidjelo. I onda smo dodali glazbu pozadinsku, to je napravio Gabriel Radović. A onda sam ja uskočila sa refrenom, naravno da bude catchy. I kad smo sve to skupa složili, vidjeli smo da je zapravo nastala jedna prilično dobra pjesma. Video? Video je došao dakle na pjesmu, on je kasnije napravljen i kad smo vidjeli već u kojem smjeru ide pjesma, onda smo odredili u kojem smjeru će ići video i na tu zapravo šablonu smo snimili video. Riječi pjesme uvijek su onako najzanimljiviji dio priče, najčešće budu riječi jer su one koje se pamte, koje se pjevuše. Je li ova pjesma za pjevušenje ili onako ima jednu težinu? E sad, mnogo pjesama pjevušite, a da ne znate kakvu težinu nose. Mislim da je to upravo jedna od tih. Ima catchy melodiju, imate jake rap dijelove, no zapravo značenje koje stoji za tih riječi je poprilično zapravo jako. Nije to nekakva lagana tema koju pričamo svaki dan, to je nešto stvarno što trebamo, na što trebamo obratiti pažnju. I upravo zato je nastala pjesma, da spoji nešto lijepo, ugodno, kao glazbu i to dosta catchy glazbu sa nečim ozbiljnim, a to su ekološki problemi. Doznali smo od profesora kako je raditi sa mladim i talentiranim ljudima, kako je raditi sa profesorima koji možda malo razmišljaju izvan kockica? To je definitivno jedan od najboljih dijelova iskustva.
je naš profesor Marko Kalčić, on je zaista genijalna osoba što se tiče ovakvog rada na ovakvom projektu. I ja se stvarno nadam da ću i ubuduće surađivati s njim, jer bio je izvrstan mentor i donosio je izvrsne ideje, slušao je naše, pomagao nam da ih realiziramo, da ih možda prilagodimo i slično. Zaista je napravio izvrstan posao. Koji si razred? Ja sam treći razred. Znači, postoji još uvijek mogućnost da još nekim projektom takve vrste, možda neki školski band? Svakako. Ja se nadam. Bila sam svirala u jednom školskom bendu koji je radio zapravo kavere i svirali smo za potrebe razmjene učenika koje imamo. Dakle, napravili smo koncert na završetku razmjene i to je bio taj oblik školskog benda kakav smo imali, ali ja bih zaista voljela da to ode malo izvan tih granica kavera i čistog sviranja za nekakve prilike. Ja bih voljela da se stvarno bavimo glazbom, bavimo se produciranjem, učimo zapravo stvarati vlastitu glazbu i kreativno se izražavati. Došla ideja zapravo od profesorice iz glazbenog. Bilo je već prošle godine Noć muzeja na temu ekološki osviješteni, tako nešto. I rekla je, evo, pošto ima glazbenika u razredu, ajmo neku pjesmu smisliti. I evo, Lorna je već imala taj neki pjesmu kao rap dio, to na kraju zapravo postao rap dio. I ja sam imao jedan riff na gitari i odlučili smo to, Maja to profesionalno odradi na licu mjesta, smisli vokale, refren i tako je to nastalo. Da. Znači, ti si autor glazbe? Da. Da li je glazba pratila riječi ili je već prije nešto nastalo pa ste uspjeli sve ukomponirati? Pa, glazba je nastala prvo, da ne obaziramo se baš, i onda se Maja nadovezala na glazbu. Znači, glazba je nastala zasebno. Uh-huh. Kako je nastala? Ne znam, evo, imam tako ideje, nekakav mi dođe nešto doma, si snimim na mobitel i onda sam samo prevrtao po mobitel da vidim koja bi možda najviše glazba pasala kontekstu pjesme. Zapravo, za taj dio, rap dio smo smislili još zajedno malo drugačiji dio, jer onaj glavni riff je zapravo što sam imao i dalje kamo se pjesma razvije zapravo. Znači, i inače se baviš glazbom. Uh-huh. Koja je tvoja životna glazbena priča? Započeo sam sa klasikom, znači 6 godina klasične škole sam završio ovdje, evo, i sad idem dalje u Okud Istra. Imam svoj band, sviram autorske stvari, isto Maja je vokal i tako. To mi je ozbiljan hobi. Možda malo o tom bendu da doznam, obzirom da je Maja spomenula taj uh-huh. band. Aha, znači mi smo Friction, imamo probe u Rojcu, imali smo nedavno i nastup u Rojcu, naš prvi, recimo, ozbiljni nastup. I tako, nadamo se što više snimaka demo i sve, pa da i mi krenemo nekim malo ozbiljnim vodama. Pretpostavljam da još imate prilike, obzirom da ste treći razred, da još uvijek imate priliku napraviti nešto vezano uz gimnaziju Pula, da. A da se tiče glazbe. Da li imate takve planove? E, pa saznali smo da se planira studio izgraditi, tako da to nam je veliko olakšanje i nadamo se da će to što prije i što brže realizirati, tako da možemo krenuti tamo snimati puno jednostavnije. Sve ovo bilo snimano na laptopu, tako da... da. Od Maje smo doznali što znači imati ovako cool profesora, a voljela bi doznati što znači imati dopuštenje škole da se rade ovakve stvari. Ipak mora stojati jedno uh-huh. otvoreno razmišljanje i vodstva škole da bi se dopustilo učenicama, jer nažalost ne funkcioniraju sve škole tako. Da, lijepo što ste nam uopće dali tu priliku da se izrazimo ovim putem glazbe. Zapravo da, dali su nam neko povjerenje, imali su vjere u nas. I da, prvo je bilo to kao generalna proba, taj Noć muzeja. Zapravo smo imali cijelu noć live glazbu. Mi smo svirali te pjesme i još neke kavere koje smo napravili. I tad je čistim pukom slučajnosti je prolazio profesor Kalčić i rekao, ova pjesma je hit. I onda smo odlučili je malo zbiljnije prihvatiti tu pjesmu. Znači, očekujemo još takvih projekata i pjesama. Mm-hmm, ja se iskreno nadam. Poslušajmo Planet Plastiku. Kad će naša nacija jesti čistu plastiku i reći na to da dite će se gušiti, flora baš urušiti, zrak će biti zatrovan na naše vode kraj. Bolna nam je sudbina jer prošlost nam je raj, sadašnjost u ruke vlada, nema ritam sada spada, uzmi stvar u svoje ruke, nije slika sve što može svijet pa pravi svijet uspravi biti jamac nadalje. Roza bit će kleta, platena borša, grenu špežu, eko nesvještena. Što da radim? Još dišem ja, sve
zemlja gori, u plamenu je sva. Šuma nema. Smog se širi gradom, nosnice se žare, pale pluća, mole spas. Okreni glavu, ajde pogledaj ju, vidiš od tog otpada, ma to ti je sve krum. Svaka mala plastika traje 500 godina, a svaki taj komad je naših ruku rad. Uzmi stvar u svoje ruke, nije ajde sve što može, svijet popravi, svijet uspravi, biti jamac nadalje. Boca u koš, kesa u baru, vozi se busem, ignoriraj graju. Što da radim? Dok još dišem ja, zemlja gori, u plamenu je sva. Šuma nema, u moru plastika, a ja, što mogu ja? Što da radim, dok još dišem ja, zemlja gori, u plamenu je sva. Šuma nema, dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnjeg Art kluba. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nova.